Ovisnost. Bila ona o kocki ili opojnim drogama, loša je za zdravlje pojedinca, ali i njegovu okolinu. Ona kroji živote koji nerijetko završe tragično. Stoga je važno o njoj pričati i na vrijeme osvijestiti mlade. I kroz osnovnu i kroz srednju školu imali smo masu razgovora, masu radionica na kojima nas je educiralo nemojte uzimati droge, droge su loše. Droge su loše zato što one vas uništavaju, one utječu na vaš mozak, na vaše tijelo, ali nikad nam se nije dao konkretan razlog zašto, nikad nam se nije dalo nešto što bi nas dovoljno odvratilo da i dalje ne bismo imali želju probati. Skreni pozornost svojim vršnjacima na negativne učinke ovisnosti, natječaj na kojem su prikazani kreativni radovi mladih od 14 do 19 godina. Sam projekt međunarodna je suradnja čiji je naglasak bio na educiranje o štetnosti droge. Nositelj cijele priče i glavni organizator je prosvjedno-kulturni centar Mađara u RH sa jednim mađarskim društvom i to se događalo u sklopu prekograničnog Interreg projekta Hrvatska-Mađarska. Šest studentica preddiplomskog studija za kulturu, medije i menadžment Osječke akademije za umjetnost i kulturu podijelilo se u dvočlane timove, te su uz malu pomoć mentora, serijom fotografija, kratkim filmom i video uratkom osvojile tri prve nagrade. Radili smo igrani film prema scenariju koji smo same napisale, u njemu smo same glumile, same ga izmontirale. Prilikom smišljenja same priče naišli smo na probleme što se tiče pronalaženje nekakvih izvora pomoću kojih smo mogli prikazati ovisnost. Tražili smo na internetu videe na kojima smo recimo mogli vidjeti na koji način droge utječu na mlade, na koji način možda iz perspektive osobe koja je ovisna možemo vidjeti svijet pod tim nekakvim utjecajem psihoaktivnih supstanci. Toga jednostavno nije bilo. I htjeli smo na konkretnom primjeru jedne osobe pokazati na koji način to utječe na nju i na koji način ona pod utjecajem tih supstanci utječe na ljude oko sebe. Kao jedan od ključnih problema i mentori studentice naveli su pogled mladih na konzumiranje marihuane. Postavilo se pitanje koliko je to uopće zapravo loše. Koliko je to, imali smo dosta ljudi oko sebe koji su nam tvrdili da to ako se koristi u nekakvoj umjerenoj količini uopće ne bi trebao predstavljati problem, nije ništa ozbiljno, to je čisto tako nešto za opuštanje. I htjeli smo vidjeti gdje je granica između zabave i gdje je granica između nekakve opasnosti za zdravlje. Meni je to bilo koliko zanimljivo, toliko i šokantno, a s druge strane, da se ne lažemo, ni mi nismo gledali to puno drukčije, ali smo barem izrijekom govorili da riječ je o nekakvoj drogi ili nekoj vrsti ovisnosti, dok recimo ova mlađa generacija to apsolutno doživljava vjerojatno kao pušenje cigareta, što je naravno pogrešno i na što treba upozoriti i na što su one to izvrsno napravile. Svojim radovima nastojali su privući pozornost ne samo svojim vršnjacima, nego i djeci, jer ih je važno na vrijeme educirati. Pošto pogotovo djeca koja su još nevina i koja ne znaju za droge su u najvećoj opasnosti. Zato smo napravile stop animaciju o jednom malom dječaku koji je, ne znajući šta je droga, ne znajući puno za svijet, naišao na drogu i zapravo upropastio sebe i svoj život. O ovisnostima se smatraju ne govori dovoljno, a mladima je u današnje vrijeme sve lako dostupno. Stoga su ovakvi projekti dobar primjer kako studente potaknuti na promišljanje o velikom problemu koji nerijetko uništava živote.